Nakon toga Isus prijeđe na drugu stranu Galilejskog, Tiberijatskog jezera. Mnoštvo ljudi ga je slijedilo, jer su gledali čuda koja je činio na bolesnima. Isus se popne na goru i sjedne sa svojim učenicima. Bližio se jevrejski blagdan Pashe. Podigavši pogled, Isus ugleda veliko mnoštvo kako dolazi prema njemu. On upita Filipa: "Gdje da kupimo hljeba da nahranimo toliki narod?" To je rekao da bi ga kušao, jer on je već znao šta će učiniti. Filip mu odgovori: "Za 200 denara ne bi bilo dovoljno hljeba da svako dobije samo malo hrane." Tada Andrija, brat Simona Kefe i jedan od učenika, reče: "Ovdje je jedan dječak s 5 ječmenih hljebova i 2 ribice, ali šta je to za toliki narod?" Isus reče: "Neka ljudi sjednu." A bilo je tamo mnogo trave i posjedaše muškarce, njih oko 5000. Zatim Isus uzme hljebove, zahvali, pa ih razdijeli ljudima koji su sjedili, a isto tako i ribe, koliko god su htjeli. Kad su se nasitili, Isus reče učenicima: "A sad pokupite ostatke tako da ništa ne propadne." 12 košara su napunili ostacima preostalima mnoštvu koje se nahranilo s 5 ječmenih hljebova.